Dobro večer. Ja sam Marko Vuković i ovo je predzadnje predavanje u našoj školi. Zadnje predavanje imate sreću slušati Dadu Mesarića nakon mene. Moja tema je povijest alpinizma. To nije ispitno pitanje, ali se nekako nadam da ću vam uspjeti prenijeti zašto je ta povijest bar meni osobno zanimljiva i što vi kao mladi penjači iz povijesti možete za sebe izvući i nadam se da ću vam uspjeti ukazati na neke knjige i filmove koji će vas hraniti sljedećih godinu, dvije, tri. Kad uđete u svijet alpinizma, stvarno je ono uzbudljivo svo to otkrivanje, osobno penjanje, sve to. Međutim, u jednom trenutku otkrijete da tih paralelnih priča postoji jako puno i da povijest alpinizma traje jako dugo i zapravo da je to jedno cijelo vrelo na kojem se možete napajati. Mogu vas samo pitati prvo, kom je povijest bila najdraži predmet u školi? Onak mislim da je nevjerojatno uzbudljiva. To sam i mislio. I meni isto nije bila. Da, velika odgovornost. Ako slučajno se neko u životu bavi povijestu, neko naprijed primi moje isprike, ja se nisam tim bavio profesionalno, ovo je čisto osobna interpretacija i pokušaj onak da zapravo navučem priču o povijesti alpinizma. Znači kad pričamo, ja sam povijest alpinizma podijelio proizvoljno, potpuno onak po svojoj nekakvoj intuiciji na 4 perioda koji su ovdje datirani godinama. Prvi period osvajanja alpskih vrhova, imate taj drugi period je period kada su već manje više svi vrhovi u Alpama osvojeni i prelazi se na uspone u težim stijenama, najčešće u sjevernim alpskim stijenama. 38. godina je ovdje proizvoljno navedena, u Himalaju se išlo i ranije, ovaj taj neki period zapravo kada je fokus bio na ekspedicijama i osvajanju najviših vrhova svijeta i nekako ovaj zadnji period je vrijeme artikulacije i modernog alpinizma. Teme epohe se međusobno preklapaju, to je jasno. Nema oštre granice, ono kad približite lupu, stvarno vidite da ima puno više detalja, ne treba o tom previše trošiti vrijeme. Ono zašto sam ovako podijelio, mi se činilo da su to primarni fokusi bili za svaku epohu. Ono što mi se čini zanimljivo je da odnos ove lente vremena treba staviti u kontekst lente vremena one svjetske povijesti, velike povijesti koje mi učimo u školi. Radi se o tome da mi u školi učimo veliku povijest, međutim ona se temelji zapravo na puno malih povijesti i povijest alpinizma je zapravo jedna mala povijest. Ono što je specifično je da je ona u nekoliko trenutaka dodirnula lentu velike povijesti, o čem će biti govora, zapravo postala dio te neke svjetske baštine, svjetskog kolektivnog sjećanja i svjetske baštine. I postoji još jedan moment, a to je zapravo lenta hrvatske povijesti koja u nekoliko trenutaka dodiruje lentu svjetske alpinističke povijesti. Dakle, to automatski dovodi taj kontekst. Zašto je meni to važno? Zato jer mi se čini da zapravo na ova 4 perioda i osnovne trendove, osnovni fokus aktivnosti alpinista nevjerojatno se podudara sa fokusom cijelog okruženja, cijelog tog vremena. I pokušat ću zapravo kroz sve te periode se baviti time. Kako je datirano ova lenta vremena i u njoj su postavljeni nekakav simbolični početak 786. osvajanje Mont Blana i prije se išlo u vrhove, ali ovo je nekako simbolično jer je najviši vrh Europe i kod drugo postoji jedna priča koju ću ispričati malo kasnije. 865. je godina osvajanja Matterhorna, ajmo reći zadnjeg markantnog i istaknutog vrha u Europi koji nije bio osvojen. 308. je godina zadnjeg osvajanja zadnjeg alpskog problema, Aigera. U ovom periodu imate Annapurnu, Mount Everest i tako dalje. Ono što sam htio, da, budem se vratio na to kako da... Ok. Preći ćemo na prvi malo sam se pogubio.
Ovo je zapravo usporedba te svjetske povijesti, svjetske alpinističke povijesti i nekih momenata u Hrvatskoj koji dodiruju tu lentu svjetske alpinističke povijesti. Tu prvenstveno mislim na godinu osnivanja Hrvatskog planinskog društva, Božićev prvi i drugi Everest i zanimljivo meni osobno Šeparovićevo skijanje sa Cho Oyu. Sad se bavimo prvim razdobljem perioda osvajanja alpskih vrhova. Kontekstualno, to je vrijeme izuma parnog stroja, industrijske revolucije, izgradnje željeznica. U nekim zemljama je to čak značilo još uvijek feudalno društvo i pad feudalnog društva, kolonijalizam, tipa pol Afrike je pod Englezima ili Njemcima ili Francuzima. Formiraju se tek nacionalne države. Zašto sve govorim? Jer je to dovelo do pojave slobodnog vremena. Do tada zapravo po konceptu uopće i pojam slobodnog vremena nije postojao, bar ne za 99,9% stanovništva. U to doba alpinizam ima društvenu potporu. Vrhovi se osvajaju često u ime nacije, naroda ili klase ili znanosti, tipa kad se neko popne na najviši vrh svoje zemlje, to je ushićenje za cijelu zemlju. Radi se o mapiranju tog nacionalnog prostora. Ljudi jednostavno, države se formiraju i mi smo to u Hrvatskoj i osjetili, taj nekakvo uzbuđenje, pa se probajte zamisliti kako je to kad zapravo uopće nije postojalo nikakvih država, nigdje tog tipa, nacionalnih, i onda su se cijele Europe formirale. Ovo, znači, Mont Blanc je priča za sebe, ali tipičan primjer svog vremena i uzeti kao nekakav simbolični početak epohe. Manje više zato jer su osvajanjem Mont Blanca ušlo svjesno. Kako? Priča je relativno jednostavna. Ovaj gore lijevo, De Saussure je raspisao nagradu onome ko će prvi osvojiti Mont Blanc. 20 godina kasnije, Pacard je uz pomoć Balmat je domaći seljak iz Chamonixa, a Pacard je domaći doktor iz Chamonixa, dolazi na vrh i osvaja nagradu. Godinu dana kasnije, De Saussure angažira Balmat da ga odvede isto na Mont Blanc, da bi mogao naručiti ovakav lijepi portret koji veliča njegovo osvajanje Mont Blanca. Tipično, Balmat iz toga svega ima novac, Pacard ima novac i prvopristupnik je na vodi. Onaj prošli slajd je ovaj prvopristupnik Pacard, nema Balmat, a De Saussure je zapravo naručio portret ko financijer. Znači, to doba je oslanjanje stvarno, znači, tih nekakvih bogatih ljudi koje zanimaju, iskreno ih zanimaju visoki vrhovi. Međutim, oslanjaju se na ljude koji su sposobni se kretati po takvim teškim terenima, na vodiče, na seljake, na lovce, da ih vode. I taj koncept se pronosi kroz sljedećih možda i 100 godina. Ovo je jedna druga priča iz susjedne Slovenije, 4 srčana muškarca, na poticaj Zoisa. Dok je u Francuskoj, znači, raspisana nagrada, to je baš onako simboličko afirmacija jedne sretnje buržoaske klase, uspon liječnika i bogatih nekakvih ljudi koji financiraju uspon zbog nekakvih plemenitih ciljeva i otkrivanja što tamo ima možda za eksploataciju. U Sloveniji je to pitanje nacionalnog ponosa. Slovenija je pod Austrijancima, odnosno Njemcima, tu je sukob ko će prvi doći. Oni su se stvarno potrudili da dođu prvi. Ono što je isto fora je to da je Zois zapravo nije znao slovenski. Tako da je to stvarno baš previranja u jednom terenu koji je, koliko ste vidjeli, kamen i možda malo trave. Ovo je crtež Glocknera, samo zato da isprati priču. Na Glockner je išla ekspedicija od 60 ljudi i popeo se 6 sretnika, odnosno Glocknera, koji su seljaci tam domaći bili. Niko ne zna njihova imena. Nevažni su, jer su seljaci domaći. Da se popeo neko bogat, znali biti ko je. Ili neko važan za naciju. Dolazimo do Hrvatske. Mi imamo Klek i nekakav prvi poznati uspon na Klek bana Josipa Jelačića i Augusta II. On je savski kralj. To sigurno nije prvi uspon na Klek, ali je prvi zapisani. Opet ista stvar, to je nekakva, važni su zato jer su netko i nešto. I ovdje sam izvukao Dragojlu Jarnević. Bili ste na Okiću, poslije Dragojlina staza, ona se popela na taj Okić. Ona meni nije ovdje čak zbog toga, jer
objektivno ono, prošli ste tom stazom možda i znate kako je teško. Ono zanimljivo je to da je ona zapravo prva žena u ovoj priči i jedna od rijetkih žena u ovoj priči, a u Hrvatskoj je ona zapravo se nekako simbolički veže za taj početak alpinizma. I bilo je puno diskusija je li to stvarno ili nije tako. Ali evo, meni se činilo da je važno da to spomenem, da je ona žena i da stvarno tih žena u alpinizmu ima relativno malo. Barem u povijesti. To je isto tako, taj prvi period osvajanja alpskih vrhova je i period kada su se osnivala planinarska društva u svijetu. Prvo u svijetu Alpine Club u Londonu 1853. Naše u Zagrebu 1874. odnosno nije u Zagrebu nego na Kleku je bio taj sastanak 1874. Formalno je udruga registrirana 1875. ali mi smo bili, ako se ne varam, 9. zemlja na svijetu koja je imala organizirano planinarstvo. Paraleli sa Slovencima je to 19 godina ranije, ako se ne varam, jel? Nije. Kasnije, Slovenci su kasnije. To mislim, Slovenci su 19 godina nakon nas osnovali društvo. Pričica je isto dosta zanimljiva, recimo u Sloveniji, to mi je Dado jednom ispričao, u Sloveniji je kasnije osnovano planinarsko društvo, ali mislim ljudi su išli u brda, oni su puno brdskija nacija od Hrvatske. Međutim, kod nas se desilo to da su jedan Frišov iz Graca je došao na Klek, oduševio se, kod uspona je uspio nekim ljudima prenijeti entuzijazam za osnivanje planinarskog društva i oni su osnovali u Zagrebu planinarsko društvo. To su bili zapravo, ajmo reći, bogati ljudi. Ne? U Sloveniji osnivanje planinarskog društva bilo zbog te borbe oko vrhova i teritorija, eksploatacije koji ima pravo na Sloveniju, to je bila stvar nacionalna emancipacija. Mi to u Hrvatskoj smo imali ilirski preporod, ja ne znam kako se to zvalo u Sloveniji, ali to je zapravo vezano za iste tendencije. I period završava sa usponom na ovaj gore desno vrh Matterhorn. Dugačka je priča, ali skratit ću na to da je ovaj lijevi, Wimper, 865. se dogovorio s Carellom da će ići ovim desnim Talijanom i vodičem, da će ići skupa na Matterhorn i Carell mu je obećao do tog i tog datuma da će ići s njim. Kad je bilo loše vreme, nisu otišli, Carell je prvi dan otišao i vratio se u Italiju. Wimper je bio razočaran, ostao je tamo, angažirao je lokalne Švicarce i s njima se sa švicarske strane pogrebenu popeo sa 2 Švicarca i 3 Britanca i 1 Francuzom na vrh. Carell je otišao u Italiju, skupio svoje frendove i oni su iz Italije krenuli isto na vrh. To je baš isto sukob 2 ključna motiva. Zašto stalno ponavljam to? Zato što to su stvarno previranja koje se dešavaju u svjetskoj politici. Imate Talijane koji bi htjeli biti prvi na vrhu kojim se čini, to je taj nacionalni emancipacijski moment. S druge strane imate Britance koji hoće zbog prestiža i ovog nekakvog britanskog kolonijalnog pristupa u cijelom svijetu. Uglavnom, ta priča ide, oni su se popeli prvi, zanimljiva je priča, sigurno, pročitajte knjiga, ima o tome i članaka jako puno, napeto i dramatično, kao što vidite na slikama, lijeva slika prikazuje uspon na vrh i uspjeh, ali u silazu se desila nesreća u kojoj je stradalo 4 ljudi i tu je zapravo jedna od velike kontroverzi, da li je to uže stvarno puklo ili ga je neko presjekao, povuklo je istrage, razgovore opće, je li alpinizam smislen. To je nekako simbolički, znači ta tragedija koja je naslijedila nakon uspona na jedan od najmarkantnijih vrhova u Europi i nekako za mene se čini da označava kraj te romantične, zlatnog i srebrnog doba alpinizma. Šta se dešava? Osvojeni su svi manje više vrhovi, barem važniji. Ostaju teži usponi. Alpinisti se okreću sjevernim alpskim stijenama i vidite taj period je stvarno dugačak dok nisu osvojene, neću reći sve, ali sve markantnije sjeverne alpske stijene. Istovremeno u društvu, to je period velikih znanstvenih otkrića. Većina svijeta koju mi danas zapravo poznajemo, klasična fizika, kemija, to je sve zapravo u to doba otkriveno. To je doba razvoja demokracije, radničkih borbi, ljevičarskih, ali isto tako kolonije su zapravo još uvijek tamo. Prvi svjetski rat, slijedila je velika depresija i razvoj uspon nacizma. U društvu alpinizam gubi društvenu potporu. I dalje je ok osvajati vrhove ime nacije, to ćete vidjeti na nekim primjerima. Ali kad se to ne dogodi, ili ako neko umre, onda se pojavljuju drugi glasovi koji to dovode u pitanje. Jel to ima smisla, tamo nema ništa i takve stvari.
Unutar penjačke zajednice se u ovom periodu počinju javljati te prve diskusije o stilu i etici uspona. Imate ono cijele neke linije, ono, tipa po 30 godina jednog smjera gdje su ljudi govorili da se treba penjati na taj način, da je to jedini pošteni pristup alpinizmu, onda neki drugi odu u drugom smjeru. To govorim konkretno, bila je diskusija o tome da li je moralno koristiti klinove u alpinizmu, ono postalo ili opće užad, sigurnost. Jednostavno bilo ljudi koji su se penjali bosi i zagovarali su isključivo solo, slobodne uspone koristeći bosi. I puno ih je stradalo i to je, mislim, stvarno jedna unutar penjačke zajednice je bila velika diskusija o tome. A fokus alpinista se zapravo selite s vrhova u stijene i to posebno sjeverne stijene i tu dolazimo do jednog pojma od 6 alpskih problema, od kojih je prvi Cima Grande u Dolomitima, kronološko sam ih poredao svih 6, koje je popeo Emilio Comici 33. i zatim je 37. popeo solo. Danas je to smjer Comici di Mai. Vidite ocjenu i vidite mu dužinu. Ono što je zanimljivo, evo, to je isto još uvijek taj odjek prošlog vremena, velika konkurencija između Talijana i Njemaca, odnosno Austrijanaca. Talijani su organizirali čak i straže pod Cimama, da ne bi, pod ulaze u smjerove su sjedali da ne bi ovi mogli ući i popet se prije njih. To što je on to popeo solo 37. vam možda zvuči čudno, jel? Ali njegov uspon 33. nije bio značajno sigurniji nego ove 37. Obzirom na opremu kojom su se penjali i način osiguravanja. Da to malo ilustriram, potražio sam video da vidite kako to izgleda, kako se Emilio Comici penje. Emilio Comici je super zanimljiv, zapravo ono iz Trsta i penje se kod nas u Veloj Dragi, imate Comici toranj u Veloj Dragi i cijeli život zapravo živi u Trstu, ali značajan je stvarno za svjetsku alpinističku povijest. Film traje dosta dugo, mislim da ga nećemo cijelo ni pogledati, traje jedno 7-8 minuta. Obratite samo pažnju na par stvari. Jedna je oprema, stil penjenja. Druga je vještina kojim će se on penjati, to on neće ni morat previše, zapravo vidjet ćete sami čim vidite kako se penje, bit će vam sve jasno. Treća stvar na koju vas molim da obratite pažnju je zapravo da on zapravo koristi jako puno tehnika koje mi i dan danas koristimo. Sve te tehnike koje mi vas učimo na školi su iskaljene u povijesti alpinizma i puno grešaka, nesreća, ljudi su zapravo čvorovi, koji čvor je najpouzdaniji, koji čvor kada. To se dan danas razvija zapravo ne u laboratorijima, iako danas djelomično i da, ali u ovo doba se to radilo ovako i oni su na terenu učili i prenosili znanje. Je li ovo tečajac ili? Govori za sebe, Dukši. Ja zadržavam pravo da koljenarim i dalje. Comici je inače, opet sad da vam to malo kontekstualiziram, bio simpatizer fašizma. Znači da je mislio da je Hrvatska i Istra spadaju u Italiju. I stradao je na sportskom penjalištu, danas je to sportsko penjalište iznad Trsta, u Apselu. Jer on, vidjet ćete zapravo u filmu ima i Apsela, Dilfer. Fascinantno je to. U Trstu. Na rivi. Na rivi. Trojka za osiguravanje je? A? Čovjek? Trojka za osiguravanje je? Čovjek. Emilio. Emilio model 1. Deadman. A kako se osiguravaju? I štan mu je dobar, ne?
Sad mu je noga. I druga. Ono što bih htio stvarno napomenuti je da jasno vam je da ovo oni jako puno ulažu, mislim, riskiraju, ajmo reći. I pogotovo ta cijela povijest ranog formiranja alpinizma govori o tome zapravo da je tu puno više od onog što sam naveo na početku slobodnog vremena. To su stvarno ljudi koji su osjećali duboku potrebu da se negdje popnu na neki kamen. Da, malo ću skratiti svaki slučaj. Da poginu, da se popne. Ali ovo neću, ovo vrijedi vidjeti. Ovo je stvarno fora. I htio bih vam reći, mislim, često će vam danas moderni penjači reći kaj starci oni se nisu znali penjati, oni su se navlačili po smjerovima. Ste vidjeli možda frajera da se negdje navukao? On se penje ko vjeverica. Ovo je Dilfer. Ili neka varijanta Dilfera, ne, vjerojatno ima gurtu oko pasa jer ne mogu zamisliti ovo u Dilferu, ali... Ko zna zašto trči? Šta bi bilo da visi samo u gurtni koji boluju? Ovo vam je poznato. Sad znate koliko je ovaj čvor star. Da. Ovaj film imate na YouTube-u, tako da ga možete pustiti svojim najmilijima. Evo, završili su i sretni idu doma. Samo sekundu. Znači on se popeo prvi na Cimu Grande. Drugi je Petit Drug, u Francuskoj, Chamonix. Alam 35. Ja mislim da od svih tih kao 6 problema, sad to je simbolično 6 problema, ali jednostavno tako se desilo, ljudi su artikulirali da je to 6 velikih stijena koje se smatraju 6 problema Alpa. To je kao najlakši smjer. Od 150 metara ocjena 6. Sigurno nije lagan. Alan je zanimljiv po tome jer on zapravo prvi živi od toga da je prodavao nešto što podsjeća na penjačice. 35. Pisbadile u Švicarskoj, Ricardo Cassin. Jedino ime koje se pojavljuje 2 puta u ovoj priči vezano za 6 problema. 37. Via Cassin. Ocjenu vidite. Kod Cassina je zanimljivo to da desilo se to da oni su se popeli, znači njegova ekipa, njih je bilo 3. Ratti i Esposito. Oni su se popeli, u smjer dan prije njih su ušle još druga 2 Talijana. Skupili su se i svih 5 je izašlo na vrh. Međutim, ova druga 2, jedan je umro na vrhu od iscrpljenosti, a drugi je umro na silazu od iscrpljenosti. Doslovno su se ugasili jer im je nestalo energije za život u tijelu. Znači, potrošili su sve što su imali. Svu hranu i sav šećer koji su imali i umrli su od iscrpljenosti. Takvih priča u ovo doba godine ima užasno puno. To su toliko, kako bih rekao, nadljudski napori i toliko ta nekakva romantična nastojanja da nije bilo čudno da čovjek umre. Ovaj drugi je umro na 100 metara od planarskog doma. Jednostavno, nije išlo. I dalje idemo zapravo ovdje se sad dodirujemo
ono što možda i znate od ranije, to su 3 alpska problema. Znači 3 zadnje velike stijene koje nisu bile osvojene sjeverne. Matterhorn, znate još koje su druge? Možda. Eiger i Grand Joras. Tako je. Matterhorn je pao prvi, 31. Braća Schmidt htjeli su na biciklu u Minhenu, doforali su se ispod, popeli su se, sjeli su na biciklu, otišli su doma, prije toga niko nije čuo za njih. Nakon toga je. Objektivno, užasno kompleksan smjer, opasan, stvari padaju, treba se snaći. Ova stijena je 2,5 km, ako se ne varam. Grand Joras u Francuskoj, Ricardo Cassin opet, Walkerov stup. Vidite ocjenu, 6+1. To možete zamisliti da je dosta teško, vjerojatno. To je Cassin sa Espositom i Ticonijem, znači dvojica iz onak Pisbadilea, ali zapravo se to zove Cassinov smjer, jer on je taj koji je vodio navez, on je taj koji je bio nekako najključniji čovjek. Teško uopće veličinu ove stijene i zamisliti zapravo. Ovo je, vidjeli ste Aniča Kuk, ovo je 4 Aniča Kuka jedan na drugom. I zadnja, Eiger, Švicarska. Stravično zanimljiva priča, dugačka. Eigerova stijena, to je Nordwand, sjeverna stijena na njemački, dobila je nadimak Mordwand, odnosno stijena koja ubija ljude. Puno naveza je pokušavalo, bila je stvarno ono borba ko će prvi doći na vrh, odnosno popeti sa sjevernu stijenu. I onak, dolazili su do svugdje, međutim, kako su dolazili do svugdje i umirali, tako su ti dijelovi stijene dobivali imena po tim ljudima, tako da imate Hinterstoiserovu prečnicu, koja je poznata, pogledajte si film Nordwand se zove njemački, koji se bavi neuspješnim pokušajem dva naveza koja su se spojila, borba za preživljavanje i zadnji, ono, dramatična priča koju ćete se penjati sigurno pročitati i poučno. Imate ono bivak smrti, ono, priča, to je kao kontinent praktički, ova stijena s koliko mikrolokacija se barata. A zanimljivo, kroz nju ide pruga, cijelo vrijeme ide tunel na vrh, ne na vrh, nego gore iza. Uglavnom, da ne duljim, piše Heckmayer i Harrer 38. Zapravo, Heckmayer i Harrer nisu bili u navezu, nego to su bila 2 naveza. Heckmayer i Vorg i Harrer i Kaspare, kako se ne varam. Jedni su ušli prvi, dan ranije, došli su do negdje, drugi su ušli dan kasnije, međutim, tad je Heckmayer imao inovaciju, ima dereza sa zubima naprijed. I oni su na ledenim poljima, kojih ima u smjeru 3, brže napredovali i stigli su ih. Skupili su se skupa na jednu hrpu i izašli su zajedno. Harrer je ko bolji stjenski penjač pak izveo dosta težak uspon u gornjem dijelu stijene. Na Harrera ću se vratiti kasnije, ali vratio bi se u Eigeru na onaj društveni kontekst. Kaj se desilo? Znači, oni su Austrijanci, odnosno Njemci. Stvar uspon u Eigeru je bilo pitanje premoći arijske rase. Puno Njemaca, mladih, je stradalo pokušavajući dokazati da su Njemci, face. I ispali su face, popeli su se prvi po cijenu koju su platili. Kad su to napravili, dobili su od Hitlera odlikovanje, odnosno nagrade na ljetnoj olimpijadi u Minhenu. Znači, pretvoreno je to jednu političku stvar i poslije ću se vratiti pa ćete možda dobiti kontekst širi o tome. Sa Eigerom bi završio priču o 6 alpskih problema. Samo bih vas još istoču jednog čovjeka koji ću još kasnije spomenuti, Gaston Rebufat, Francuz, koji nije u ovom periodu, nego do 50-ih djelovao, u 50-ima djelovao, ali on je prvi čovjek koji je popeo svih ovih 6 alpskih problema. Sjetite se, ono što sam rekao, ljudi su umirali od iscrpljenosti, on je to napravio tako da je ko gorski vodič vodio klijente. I prvi na svijetu popeo svih 6.
Želim na njemu skrenuti pažnju jer je napisao fantastičnu knjigu Starlight and Storm i to je isto jedna knjiga koju ćete se, nadam se, dočepati i možda će se jednog dana i prevesti. Gaston je jedan klempavi šilja iz Šamonija, ali poprilično spretan. Ponovo želim ukazati na to kada se čovjek penje slobodno u gojzericama sa dosta jasnom vizijom što želi napraviti. I oprema, vidite, nije daleko dogurala. 50 su. Da. Gaston Rebufat je dijete iz radničke klase, sirotinja doslovno, možda nije radnička klasa nego seljak. Preživljavao je za život, zapravo cijeli život je bio gorski vodič i alpinist. Napravio je 2 knjige, mislim više knjiga, a ta Starlight and Storm je super. Postoji još jedna fantastična knjiga koja je zapravo penjački vodič za stijene iznad Šamonija. To su njegove lokalne stijene, ovaj filmić je tamo sniman. 100 najljepših smjerova iznad Šamonija i to je više od vodiča. Ono stvarno čovjek koji vidite da je tam doma, vam priča zakaj se negdje lijepo penjati. Ima stvarno teških stvari, ali ima i onako za smrtnike. Neću ga predugo puštati, ali vidite kako to izgleda. Stvarno je fascinantno ovo. Gledajte. I to lijepo kretanje, stvarno tečno i kako su naši stari govorili u Zagrebu, ili si majmun ili nisi. Ovi su majmuni. Naši stari alpinisti, mislim. Ovo je već dosta teško. Jasno je da tu pada nema, pad nije opcija. Da ga nađu. Doći će penjać za njim. Prvi ne pada, uglavnom. Mislim, dešavalo se. Jel' tak da? Dešavalo se da i prvi padne, jel' tako? Ali u principu to nije bilo ono nešto s čim bi računali. Da. Dobro, ovi snimaju film, ovi doslovno zajebavaju. Da. Evo, to je to. Vraćamo se na ono spajanje sa lenti vremena iz Hrvatske. U isto to vrijeme, znači 6 alpskih problema, stvarno to su te otkrivanja stijena i borbe sa smjerovima i prvim usponima. Kod nas na slici imamo Brama i 308. Prvi pokušaj penjanja u paklenici, Brani Makovec u stijeni Anića Kuka, pad, smrt. Prva nesreća u povijesti našeg alpinizma, koja je rezultirala raspravom u Hrvatskom planinaru, časopisu tadašnjem, o smislenosti alpinizma. Ono desno je časopis iz novina, znači to je dodirnulo javnost. Bramova fotografija, Bram je stradao. 1940. taj isti smjer gdje on stradao su popeli Dragman i Brezovečki gore lijevo. Posvetili su ga Bramu. Dragman je desni, Brezovečki je lijevi. Ono što je zanimljivo da Bram zapravo nije bio član tadašnje alpinističke sekcije Hrvatskog planinarskog društva, nego je bio član alpinističke sekcije u klubu Cepin. Znači, zašto govorim? Planinarsko društvo HPD je zapravo naš današnji savez. A postoje znači, još jedan klub koji nije bio dio toga, nego nešto drugo. Bram je bio dio te ekipe. On je zapravo nekakav zagrebački dečko, slikar, muzičar, student, ta spika.
On je znači bio u klubu Cepin koji je osnovan prije alpinističke sekcije HPD-a, ali nema kontinuiteta. To govorim zato jer smo mi danas u HPS-u koji je nasljednik HPD-a. Bio neko prije nas. Međutim, Klek je naša koljevka alpinizma u Hrvatskoj i tu se opet vraćamo na cepinaški smjer kojeg je popeo zapravo Zvonimir Badovinac. 33. su se tim smjerom popeli Brami Lukšić, misleći da je to prvenstveni smjer i dali su mu ime cepinaški po svom klubu, ali zapravo je Badovinac prije toga se popeo po tom smjeru. To je priča koja se kasnije odvila i razjasnila. Klečku stijenu ste vidjeli i poznate ju. Ovdje dolje desno, sam htio spomenuti da smo mi u društvu isto imali jednog čovjeka koji se jako vezao za Klek, to je Žohar. Mislim da je imao preko 100 uspona u HPD-ovom smjeru gdje je vodio tečajce svake godine. I imate na našem web sajtu jako zanimljive njegove ispovijesti. Je li Žohar bio, mislim, Stepinčev vozač? Tako da ima problema nakon rata. A ta priča je vezana i za frizer? Brica. Ok, ja sam mislio da je vozač. Imao je problema nakon rata, a onda zapravo je jedno alpinističko prijateljstvo pomoglo da on te probleme prevaziđe. Isto tako kao što je on se zalagao za neke druge ljude iz pozicije frizera Stepinčevog koji su bili vezani za partizanski pokret. Još malo o Kleku. Ovo je sad pregled nekakvih smjerova. Imate taj crveni cepinaški, plavi HPD, glavu, naranđastu, žuti Dragmani, da ne kažem omladinski zeleni. Znate sad te smjerove, znate o čem pričamo. Sad se preselite u 35. godinu. 1935. godinu. Znači doba, u Hrvatskoj imate ono kaj išlo po Zagrebu, Belega, Peska, Kuku i Črnomerec je nije okretište tramvaja, nego sajmište, stočno. HNK je otprilike, Savska je granica grada i na onu stranu nije Maksimir. Je, Maksimir je. Znači, stvarno jedno drugo vrijeme. Zašto je važno 35. Popet je HPD-ov smjer. I toga je Vjekoslav Čubelić dovršio sam. Znači, ušli su u smjer, nisu se popeli, onda su se vratili i drugi dan se on vratio i popeo ga je sam. Međutim, između tog njegovog prvog i drugog pokušaja u HPD-u je Marijan Dragman isto sam popeo Dragmanov smjer. To je žuti smjer koji ćete upoznati u jednom trenutku vaše penjačke karijere i govorit ćete Marijane. Stvarno je fascinantno da se on tam popeo. Došao, imao viziju i popeo se sam. Isti dan kad je on popeo, kad je Čubelić popeo HPD-ov plavi smjer, je Dragman spojio sa Brezovečkim, onim čovjekom s kojim penje u Paklenici, spojio, ako vidite ovu žutu liniju, pa onda ona ide oštro desno. Iz nje je spojio se na ovu križanje, na ovaj kut od lijevog smjera koji izlazi van. Takozvana varijanta Dragman HPD. Sve lijepi smjerovi koje vrijedi penjati. A važna je i 39. godina, znači unutar 4 godine se to sve skupa dešava, kad je popet omladinski smjer, u čemu je imao prste i dadin tata. A riješen je i problem, baš doslovno problem jugoistočne glave Kleka, to se stvarno bilo mozganje, kako će se to popeti kako, opet Dragman i Brezovečki. Tu bih vam htio skrenuti pažnju na knjigu Borislava Alera, Klek, stijene, penjači, koja nije samo penjački vodič, je i to, međutim i fantastično sažima tu povijest, ima gomila podataka i gomila priča. Uzmete knjigu i teško je se riješiti, a htjeli ste isplanirati samo što ćete se penjati. Meni osobno je Dragman dosta zanimljiv kao osoba, a ispo je zanimljiv i HTV-u. Jedna od malenih zelenih ulica na zagrebačkom Jarunu, koje inače nose imena po zagrebačkim sportašima, dobila je ime po Marijanu Dragmanu, danas malo poznatom Zagrebčaninu. Nekadašnji instruktor i pročelnik alpinističke sekcije Hrvatskog planinarskog društva, Marijan Dragman, rodio se 24. travnja 1910. Član Hrvatskog planinarskog društva postao je 1920. kada je imao samo 10 godina.
Čim je 1936. osnovana alpinistička sekcija tog društva, Marijan se među prvima učlanio. Iste je godine pri toj sekciji osnovana i izvježbana momčad za spašavanje, koja se je skrbila o unesrećenim planinarima. Ta je ekipa bila začetak današnje Zagrebačke gorske službe spašavanja. Marijan Dragman penjao se po Kleku, Velebitu, Julijskim i Kamniškim Alpama i održavao predavanja o planinarstvu i alpinizmu s dijapozitivima na kojima su bile fotografije što ih je sam izrađivao. Fotografije nisu bile samo edukativne, nego i visoke umjetničke kvalitete, zbog čega je na fotografskim natjecanjima jednom prigodom osvojio sva 3 prva mjesta. Zahvaljujući izvrsnoj fizičkoj kondiciji, Dragman se bavio hrvanjem i boksom. Koliko je i tu bio uspješan, potvrđuje podatak da je 1935. postao prvakom Hrvatske u boksu u poluteškoj kategoriji. Malo je poznato da je veliki sportaš imao još jednu strast – slikanje. Iz njegova opusa ostalo je 36 slika, većinom ulja na platnu raznih veličina, grafika, reprodukcija i originala otisaka. Marijan Dragman je početkom 1945. uhićen zbog suradnje s partizanskim pokretom. Na putu iz Lepoglave u Jasenovac gubi mu se svaki trag. Tada je imao 35 godina. Osim ulice na Jarunu i nekoliko planinarskih staza u Hrvatskoj nosi ime vrijednog Zagrepčanina Marijana Dragmana. Htio sam vidjeli ste, fascinantno je, ali nije samo njegov životopis fascinantan, nego stvarno životopisi brojnih pogotovo zagrebačkih i drugih domaćih penjača, to su homo universalis, kako se kaže. Primijetit ćete da imaju užasno puno interesa, da su uspješni i u drugim aktivnostima, neću reći nadljudi, ali stvarno ljudi koji su iznimno aktivni. I time smo zapravo zaključili taj, kako bih rekao, klasično stjenski dio povijesti alpinizma. Ta povijest ide dalje i vratit ćemo se na nju kasnije, ali zapravo sada bi nastavio sa onim ekspedicijskim dijelom, kad se zapravo fokus počinje prebacivati u Himalaju, odnosno općenito u daljina gorja. Znate što je ekspedicijski stil, to ste imali zapravo na prošlom predavanju, ili pretprošlom. Taj period, 38-64, opet si proizvoljno izvedene godine, 38 zato jer je tad popet Eiger, pa ajmo reći, su počeli gledati šta ima dalje, iako to nije istina, počelo se puno ranije ići. U daleka gore je 64. godina kad je osnovan zadnji 8000-njak Šišapangma. Drugi svjetski rat, oporavak nakon rata, kraj kolonijalizma, Gandhi, postkolonijalni zapravo moment gdje, da, Gandhi oslobodio Indiju, međutim i dalje britanska željeznica vodi indijsku željeznicu. Znači, industrija je i dalje u rukama zapadnih zemalja. Doba hladnog rata, podjela svijeta na dva bloka, ubrzani razvoj društva i kulture i zadnji veliki izazovi i podvezi kao što je na primjer čovjek na mjesecu, to ćemo sad srediti. Usporedno s tim je priča o usponu na Everest. Ne? To je dio iste, jednako mislim da je u svjetskoj povijesti uspon na Everest i sletanje na mjesec imaju podjednaku emocionalni naboj, podjednako vrijede u svjetskoj baštini. I jedno i drugo je svladavanje tih nekakvih velikih zadnjih izazova pred čovjekom. Alpinizam više nema jednoznačno društvenu potporu, uspješni su i dalje prihvaćeni, a duh vremena se stvarno ocrtava na trendovima, to ćete vidjeti. Imate utrku za 8000-njake, nacionalnu podjelu teritorija. Šta to znači? 8000-njaci su svi u Aziji. Ne? To su, kaj imate? Par zemalja, ne? Zapravo dve. Dve ili tri, ovisi kako gledate. Ovisi kako oni gledaju. Međutim, nacionalna podjela desilo se to da su neke zapadne jake sile, Kinezi tad nisu bili dovoljno jaki, Nepalci ni danas nisu, mislim danas jesu, ali nisu bili tad dovoljno jaki da se bave, Pakistanci da se bave usponima na te vrhove. Ne? To su njihovi nacionalni vrh, njihovi triglavi. Svaka zapadna zemlja je fokusirala se na neki vrh. Njemci, Austrijanci na Nanga Parbat, utrka Talijana i Amerikanaca za K2, Francuzi i Annapurna, to je naše, mi ćemo to srediti. To je taj postkolonijalni odnos
gdje zapravo i industrija u tim zemljama pripada tim postkolonijalnim silama. Odlasci su znači počeli ranije, to sam rekao. Ovo je 24. ja mislim. Irwin i Mallory, britanska ekspedicija na Mount Everest. Imate film, imate knjigu, vrijedi i jedno i drugo. Šta je jako fascinantno, vidite kako su ljudi obučeni, znači u pumpericama i sa kojima je možda neko imao vuneni pulover. Probali su se popet na Everest. Malloryjevo tijelo, umrli su, Malloryjevo tijelo su našli na skoro 8200 metara, a spaženi su navodno na 8600. Od 8848 koliko je visok Everest. Znači, stvarno su došli jako visoko. Neki spekuliraju da su došli i na vrh. Mallory je imao sliku svoje žene sa sobom koju je obećao staviti na vrhu. Nisu našli tu sliku kod njegovog tijela. Njegovo tijelo ima slomljenu nogu, znači i nekakva varijanta je bila da je bio u silazu po indicijama. Znači u silazu je prestao se moći kretati i ostao je zarobljen na hladnoći i visini i umro. Znači postoje spekulacije da je da možda su bili na vrhu. Zanimljivo, njegov fotoaparat nisu našli. Da su ga našli na toj hladnoći, film bi još uvijek bio se dao razviti i Canon ko kompanija čiji je film unutra bi vjerojatno bila jako ponosna i sretna da se to dogodi. Irwina nisu našli još uvijek, iako su tražili, našli su čak i neke stvari, ali nisu njega. 1924. Kaj je to u Hrvatskoj? Da, pokušavam se sjetiti bilo čega, to je velom isto, ako se sjećate, Hajduk i te stvari. Hip hip hura 7:0. Ovo nije alpinist, ovo čovjeka možda i znate, ali on ovdje glumi Heinricha Harrera u filmu 7 godina u Tibetu. Slučajno sam pogledao taj film, odbio sam ga gledat zbog Brad Pitta. Ali Harrera, znači onaj čovjek koji se popeo na Aiger. Taj čovjek je nakon toga otišao na ekspediciju na Nanga Parbat. Počeo je Drugi svjetski rat. Nanga Parbat je bio pod kolonijalnu sila Engleska u vlasništvu. Znači Englezi su ih uhapsili njemačku ekspediciju. Frajer je završio u logoru. Pobjegao iz logora. Pješke je otišao iz Indije preko Himalaje u Tibet. Bacio se u Lasu, glavni grad Tibeta tada. I postao je učitelj i friend od tada malog Dalaj Lame, njegov kao jedini zapadni prijatelj koji ga može naučiti šta sve ima na zapadu, jer Dalaj Lama treba upoznat zapad. Pogledajte se film, ako niste, fakat je okej. Ako možete podnijeti Brad Pitta. Kaj sam htio reći? Ovaj frajer je bio, znači ne ovaj, nego ovaj koji on glumi, je prije nego što je popeo Aiger je bio austrijski reprezentativac u skijanju na zimskim olimpijskim igrama. Nakon što se vratio iz Tibeta je postao prvak Austrije u golfu. Inače iz Graca, znači žabar koji mi, nije baš puno brda. Da, znači nešto govori o Štajercima. I živio do nedavno, tipa do 90. koje godine, ja se sjećam da je umro pred par godina. Čekaj, karakter nekog u filmu isto bio u početku Đugra? Bio je fokusiran na sebe u filmu, ali mislim film je, ne znam, ne treba ga ozbiljno shvatiti. Ali priča je zanimljiva, imate i na Wikipediji. Ovo je Annapurna, ovo je Maurice Herzog. Oni su se prvi popeli, prvi 8000-njak, 950, a Francuzi su to napravili. U tom trenutku, opet, znači ako ste imali onaj Aiger kad je dodirnulo svjetsku lentu vremena, Mont Blanc kad je dodirnulo svjetsku lentu vremena, ovo je definitivno točka u kojoj je dodirnuta svjetska lenta vremena velike povijesti. Prvi 8000-njak, čovjek se može popeti na 8000 metara. Ovi su to skupo platili, ostali su bez svih prstiju na rukama i nogama. Maurice Herzog je nakon toga napisao super knjigu Annapurna. Posvadio se sa ostatkom ekspedicije jer ima ekskluzivni ugovor da samo on smije kao vođa ekspedicije pričati o tome. Tu ulazi ovaj neki, te su 50, znači ovaj neki moment već da on kuži da on od toga može nešto imati. On je postao ministar sporta u Francuskoj, vrlo utjecajna osoba. Gaston Rebufat kojeg ste vidjeli nije smio napisati knjigu o tom kako mu je bilo na Annapurni.
to je već ono, taj neki, kako bi rekao, disproporcije se dešavaju i zapravo razumijevanje vrijednosti komercijalne cijele priče. Međutim, to na stranu, Francuzi imaju prvi 8000-njak na svijetu. Mislim da je i najniži. Ko zna ko se popeo na Everest? Tenzing Norgay i kako se Edmund Hillary. Bravo. Obično ljudi ne znaju onog drugog, svi znaju Hillarija. Niko ne zna onog drugog. Svaka čast. Da, neki ga zovu Sherpa Tenzing, a još ono znaju da je Sherpa Tenzing, a Tenzing Norgay skoro niko. Najviše vrh svijeta, Novozelanđanin i Nepalac. U ime njenog veličanstva kraljice Velike Britanije. To je sve što ću reći o usponu na Everest, to će vas sigurno zanimati, sigurno ćete to istražiti. I nakon toga imamo jedno jako zanimljivo predavanje o jugoslavenskoj ekspediciji u kojoj je sudjelovao naš dan. Ovo je sa Wikipedije. Čem se radi? To je ta nacionalna podjela, možete vidjeti dominaciju nekih zemalja u prvim usponima na vrhove. To su ova druga kolona. Ova kolona je zanimljiva, a ovo ću se isto pozabaviti kratko. Zadnji je Shishapangma koji su osvojili onak gomila Kineza. Vidjet ćete da je to stvarno nacionalno par nacija koje se zapravo kroz cijelu ovu priču ponavljaju. Ono zašto stvarno u ekspedicijama možete pričati satima, godinama. Htio bih samo napomenuti, desilo se to da, i to se lijepo ovdje vidi, neke nacije su bile tamo rano. Neke nacije su došle kasnije, htjele su se afirmirati, htjele su sudjelovati u toj utrci, htjele su, ne samo nacije, nego ljudi, ko pojedinci, ali konsekventno to su i nacionalni savezi, stoji iza toga. Tu su se posebno istaknuli Poljaci, pogledajte ovu drugu kolonu, ove to je crveno-bijele zastave, to su zimska osvajanja 8000-njaka. Znači uspone 8000-njaka zimi, 14 je 8000-njaka, od njih 13 ih je osvojeno, K2 jedini nije još. 11 su ih maznuli Poljaci. I sad ko reklama, 13.11. imamo u MM centru, penjati se mora organizirati projekciju filma o poljskom alpinizmu, to je dio ove priče. A ja to organiziram, pa vi morate doći. Ne samo ja. Mi to organiziramo. To je sve što sam htio reći. Ovaj čovjek se zove Herman Bull. Opet referenca na fantastičnu knjigu Nanga Parbat koja se prevodi i bit će nadamo se izdana. Možda. Imamo ovdje potencijalnog izdavača te knjige. To je čovjek koji je promijenio način razmišljanja. On se na Nanga Parbat popeo alpskim stilom i sam. Znači, do sada se penjalo ekspedicijskim stilom, to znate što je, jel? Znate, svi znaju. On je uzeo ruksak i u jednom trenutku rekao jedem na vrh i otišao i vratio se nakon par dana i otišao je s vrha živ. Ovak čovjek izgleda nakon toga. Skupo ga je to koštalo, knjiga je fantastična, ne samo zbog Himalaje, nego stvarno govori o usponu jednog depriviranog čovjeka iz Innsbrucka koji je zarađivao za život tako da je bio nosač za planinarske domove iznad Innsbrucka za gospodu koja su dolazila tamo na skijanje. Znači nosio im je hranu i cugu iz doline svaki dan i zato je bio dobre kondi. Frajer je zabrio na trening, to je jedan od prvih ljudi koji je baš stvarno promovirao sistematski trening. Penio se zimi, penio se ljeti, penio se puno sam. Popeo je onaj Casinov smjer na kojem su ona dva umrla, jedan na vrhu, jedan dole, je popeo sam. Znači solo. Da ne dužim knjigu, stvarno trebate pročitati, a ime ćete sigurno ovoga srest prateći priču o alpinizmu. Još jedan čovjek kojeg ne smijemo preskočiti kad pričamo o ekspedicijama i općenito o Himalaji i penjanju. Vratit ću se na njega još jednom. Znate možda ko je on? Reinhold Messner, da. Koje je zemlja on? Italijan, da. Zvuči kao da nije, jel da? Tirolac je, zapravo. Ali državljanstvo Italije. Ovaj čovjek je promijenio granicu, ali apsolutno svega. Znači, napravio je sve
što niko nije mislio da je moguće i preživio. Još uvijek je živ i vrlo je utjecajan. Smatra se, ajmo reći, jednom od najvećih autoriteta u svjetskom alpinizmu. Kad se nešto želi verificirati kao dobro, onda pitaju njega prvo, je li to dobro. U tom svom, tipa, on je prvi čovjek koji se popeo na svih 14 8-tisućnjaka. I ne samo to, popeo se na svih 14 8-tisućnjaka, na nijednom nije koristio kisik. Prvi čovjek na Everestu koji je bio bez kisika. Znači ono, luda priča. Ima jedan vic o Messneru, kad stoje dva jetija i pričaju, znaš kog sam vidio, kog? Pa Messnera, pa kaj on postoji? To je točno to. Ovo je Hrvatska, 71. Grenland. Prva hrvatska samostalna ekspedicija alpinistička i na Grenland. I Dado je bio tamo. To je treći sa desna. Užasno zanimljiva priča, postoji predavanje o tome. I popalo se na puno, na više vrhova. Najpoznatiji je uspon na Ingolsfjeld. Priča je prezanimljiva da bi ja sad ovdje narušio. Jedino što bih pomenuo je da 71. je istaknuta hrvatska zastava i pa je bilo i problema nakon toga. Politički. Sad je 74. Ovo je križ Užbe. To je prvi put da Dado je vođa ekspedicije, a to je prvi put da Hrvati vode jugoslavensku ekspediciju. Znači, inače su Slovenci ti koji su, kako bih rekao, besprekorni vođe jugoslavenskog alpinizma. Ovo je prvi put da Hrvati vode ekspediciju. Nažalost, to je ujedno i najveća tragedija hrvatskog alpinizma, gdje je stradalo 4 alpinista, 2 iz Zagreba, 2 iz Splita, Bedalov, Čulić, Tabaković i... Da ga pomozi. 29. ja mislim da će biti emisija 8. kat. Na temu ste sigurno naletili u medijima u zadnje vrijeme, budući da je ledenjak pod križom Užbe izbacio 2 tijela koja nisu tada mogli u 74. naći. Ovo su autentične fotografije s njihovih fotoaparata. I kad pričamo o hrvatskom alpinizmu i kad pričamo o ekspedicijama, dolazimo do čovjeka kojeg ne možemo, ni ne želimo izbjeći. Čovjek koji je napisao većinu stranica našeg himalajstva, to je, ko je to? Stipe Božić, znači svi znamo. 79. po zapadnom grebenu, u tom ćete imati predavanje. Šta je posebno, osim svega što je posebno je to što je Stipe odnio kameru na vrh i snimio to. Prvi zapravo je to napravio i time pokrenuo ne samo svoju penjičku karijeru, nego i karijeru snimatelja i autora filmova. Ima knjigu 7 vrhova koja je fakat dobro to sve opisano. Međutim, ti filmovi koje sad spominjem, to recimo kod nas nije dosta poznato. Ima baš veliki opus gdje je ili suradnik ili autor i konkretno na slovenskoj televiziji je napravila produkciju uspona njihovih ekspedicija na svih 14 8-tisućnjaka. Možda nije 14, ne, sad je svih 14, bilo ih je 13. Ove godine, sad ide, zadnji film ide ove godine van. I te filmove sve možete pogledati na on demand, na web stranicama slovenske televizije. Dado će pričati više o Everestu. Ja bih samo htio malo pokazati. 15. svibnja mi smo krenuli trojica i odmah u početku Šraufu se pokvario ventil. Ovo niste vidjeli na hrvatskoj televiziji. Kako sam ja poznat kao dobar meštar, mi to kažemo, ja sam vidio da treba zatvoriti kisik, i u tu rupu kroz koju kisik izlazi, ja sam pljunio. I ta pljuvačka zapravo ušla u rupu i smrzla se brzo. I čim se je smrzla, ja sam ponovo otvorio, probao i to je držalo. Šrauf je bio vrlo zahvalan na tom mom gestu i onda smo nastavili. Najključniji trenutak da smo se mi uopće domogli vrha je bio da sam ja odlučio, kad sam naravno bio iznad Šraufa i Jan Fua, skrenuti lijevo u horbalno kuloar.
jer da smo nas 3 išli preko sive stopnje, bili smo sporiji, tehnički slabiji, pogotovo radi Amfua, i ne bi dosegli vrha. Snimka loša jer sa interneta je skidana i... Zadnjih 50 metara meni je otkazao kisik, zapravo ona maska se cijela napunila leda, ali svejedno nekako sam izvukao, došao na vrh i mogu slobodno reći da sam tada bio najsretniji čovjek na svijetu. Najviše radi toga što, eto, iz Dalmacije niko nije očekivao, niti ja sam. Popio sam se na vrh za sve svoje prijatelje koji su to nekad sanjali. Uvijek kažem kako je vrh planine nakon toga, naravno, ključni trenutak koji naš sport odvaja od svih ostalih sportova. Uzmimo atletiku, nogomet ili neki drugi sport u kojem sudac odsvira kraj utakmice ili završi drugo poluvrijeme, svi idu u slačionicu, utakmica je gotova, bude neki rezultat, a za nas tek prvo poluvrijeme je gotovo. Ono drugo poluvrijeme je mnogo važnije, treba sačuvati živote, što nije lako, popodne se kvari vrijeme, umorniji smo i tako dalje. Film je jako dobar za pogled. Stipe Božić, spomenuo sam 7 vrhova, 2 put se popeo na Everestu, drugi je Evropljan, jedino prije njega Messner. Ima 3 najviša vrha na svijetu, popeta. 4 8000. Choju, ona ekspedicija koju sam spomenuo, imamo skijanje sa Choja 95. To je poprilično moderno bilo zapravo za to doba i mislim da je to ukupno 3. skijanje s tog vrha. I time zaključujemo zapravo ekspedicijski dio i bacimo se na zadnje poglavlje, 64. do 91. 91. je uzeta simbolično, reći vam zašto, osim što je tih 20 nešto godina što se smatra povijesti. Kaj se zbiva u društvu? 68. hipi, emancipacija, seksualna revolucija, liberalizacija društva, ali i privatizacija, jako puno toga. Promjena odnosa u proizvodnji, informacije postaju možda važnije od šarafa. Pada željezna zavjesa u jednom trenutku. Alpinizam se paralelno s tim, svim tim, vidite koliko je to zbrka svega što se zbiva, to se zbiva i s alpinizmom. Razvija se u svim smjerovima, pluralizam stvarno ideja i tendencija. I to vrijeme je definitivno utjecalo na formiranje suvremenog alpinizma. Počet ću priču sa Valterom Bonatijem, Talijan. Bio je u Himalaja, ali najzanimljivije je zapravo zbog uspona u centralnim Alpama, Bonatijev stup u Dru. Nakon 17 godina karijere se prestao penjeti. Kaže da bi preživio. On nije bilo više za njega izazova. Što je s njim zanimljivo, ima stvarno super knjigu. To sam rekao, za puno njih znam, ali ovo je stvarno dobra knjiga. Iza njega stoji nešto što se zove Frenejska tragedija, pokušaj uspona u Frenejskom stupu u Mont Blancu, koji dan danas veliki izazov. Primjerice, sutra u Slovenskom domu imamo gostovanje Nastje Davidove, koja je popela Frenejski stup slobodno, Slovenka. To se smatra jako velikim uspjehom. Oni su tada probali te godine, nisu uspjeli, no, umrlo ih je dosta, neću sad ulagati, ali ono tipa 5 od 7. Možda sam slagao, velik broj ljudi umrlo uz pokušaj uspona, silaza. Popeli su ga baš te godine Britanci nakon toga. Ali uglavnom Bonati, jedan od najvećih ikona talijanskog penjanja, vrlo čvrst čovjek koji ima za sebe puno uspona. Recimo, prvi čovjek koji ima prvenstveni solo zimski uspon na Matterhorn. Znači, došao pod Matterhorn po zimi, pogledao gore i rekao ja ću se tu popeti, popeo sam na vrhu. Sam.
Isto vrijeme u Americi. Ovo je veliki presjek, 58. do 92. Gore lijevo je Harding, koji je prvi popeo The Nose, to je ova stijena iz ovih hipija. Koliko mu je trebalo? 57 dana. Ja mislim, 57 dana se penje The Nose. Borba je ono nemoguće. To je stijena od 1200 previsnih metara. Znači 1200, a ovakvi spadne valjda 60. U tih 1200 metara. To je onako. Taj čovjek je puno godina gradio scenu. I onda se desilo 75. kad je Bridwell, to je u sredini, maznuo The Nose za jedan dan. Znači, koliko je prošlo? 20 godina skoro. Da on zapravo sazrije mogućnost, trening, uopće način razmišljanja da neko kaže pa to se može popiti 7 dana. Kaj ćemo 57 dana popiti. I onda 92. Lynn Hill penje slobodno The Nose. Taj američki duh je možda simbol razvoja alpinizma, od jednog željeznog uspona gdje on se bori za svaki metar zabijajući klinove, penjući slobodno šta može, pa tehnicirajući, do nekog je rekao, pa dobro, to ne mora trajati 57 dana, do nekog je rekao, pa ja to mogu popiti slobodno. I to je onak, malo se naježiš kad ću, koliko dugo traje taj rad i koliko zapravo je tu ljudskih sati uloženo, da ne kažem, čovjek dana ili čega god. I meni je baš drago da je to mi užasno fora da je Lynn Hill žena. Koja je popela, prva žena je popela slobodno, to je ocjena, ona je rekla da je to 8B, prenešeno u naše ocjene. Onda su frajeri govorili nemoguće, nije 8B, ona ima male prste pa ona može to ugurat, a mi ne možemo. Drugi slobodni uspon je bio 2004. ja mislim, tako nešto. Onda se popeo frajer kojem fali pol prsta, pa sam da rekla da je zato. Uglavnom, ali mislim ovdje je to, zapravo sam htio reći, nisam htio zanemariti Amerikance u penjanju, taj njihov otpadnički hipi duh je užasno simpatičan i puno je dao tradiciji penjanja i pogotovo kad su oni to u jednom trenutku preselili i u Europu, kad se putovanja postala i siromašnim ljudima moguće. Ne znam, ja sam našao da je 92. Ali da, imaš pravo, ako je 92. ne spada u povijest alpinizma. Vraćamo se na Messnera. Frajer je, znači osim onog u Himalaji što sam spominjao, on je, znate priču o skali, UIA skali ocjenama, da je bila zatvorena do 6, ne? On je otvorio prema gore. On je rekao, pa, ako je ono bilo 6, ovo je teže. I onda je napisao knjigu 7. stupanj. Neki smjerovi koje on penio tada su danas tipa 7A. On je to mislio da je 6+, ili 7-. A danas je to 9-. On je apsolutna zvijezda, danas je europarlamentarac, možda sad nije, ali bio je europarlamentarac. I vidite, ovdje pozira u fila puloveru i ima Rolexa na ruci. To je reklama zapravo od Rolexa, da budem iskren. Znači, da, čovjek je stvarno, kako bih rekao, doveo u žižu alpinizam na jedan šomenski način. Napravio je puno, neki su ga kritizirali zbog toga, ali mislim da je neupitno to što je napravio, da niko ne može dovesti u pitanje, tako reći. Zato istovremeno u Hrvatskoj, borba u Paklenici. Lijevo vam je paklenička trilogija. Vidio sam da se na školi penjali nosoraša, ali da? Najdesniji, Klin i Velebitaš. 3 smjera koja su klasici, svaki ima svoju priču koja je vrijedno poštovanja i vrijedna istraživanja i doći ćete do toga sigurno. Ja sad zbog vremena neću ulaziti u detalje, ali paklenička trilogija 50. do 70. 52. do... Samo malo imam šalabahter pa mogu i provjeriti. Znači, 57. je Mosoraš, Kambić Kulić, Velebitaš, Jakić, Mlinac i Ribarović 61. i Klin, Pleško, Jakić, Gilić 66. Toj trilogiji treba dodati definitivno i Brit Klina 73. ali reći je ovako.
Brit klina je između, vidite smjerove kako su crtani, kad krenete sa lijeva na desno, između prva dva smjera je Brit klina, očito Brit klina, vjerojatno ste ga vidjeli u školu. A desno je stvarno znakovita fotografija, nakon njihovog prvog uspona, nakon 7-dnevnog uspona, se tak izgleda. Sretni, umorni i oprema nije složena. 91. je ovdje zato, zbog ovog čovjeka. To je, znači, pored tog razvoja tehničkog penjenja, pa ono podizanje ljestvice u Alpama i Dolomitima, onda se pojavilo ledno penjenje, pa skijaški alpinizam, novi treninzi, ono, brzi usponi u stijenama, pa povezivanje raznih vrhova. Onda se pojavilo sportsko penjenje kao zasebna aktivnost. Prvo je bio otpor. Smatralo se, ljudi su alpinisti govorili, pa to nije pravo penjenje. Mislim, to je smiješno, ne? A s vremenom je postalo jasno da sportsko penjenje, osim što je samo po sebi, kako bih rekao, vrijedna aktivnost i da definitivno podiže kvalitetu penjenja u velikim stijenama. I onda taj zapravo period razvoja modernog alpinizma bih htio završiti sa prvim svjetskim 9A. Znači 9A, Axion Direct, Wolfgang Illich, 91. Wolfgang Illich je isto zvijezda bio, vidite dolje desno, uvodnu špicu cliffhangera filma, gledali ste ga. Pogledajte opet, to čovjek fakat penje slobodno i solo. Da. Ali nema uže. I on stvarno to penje, to za taj film. Zaka je on zanimljiv, on je stradao u saobraćajnoj nesreći, ali prije toga je popeo prvi svjetski 8B, prvi svjetski 8B+, prvi svjetski 8C i prvi svjetski 9A. Mislim da je čovjek koji ne bi trebalo preskočiti, a penjao se vrlo teške smjerove u velikim stijenama. 100 stvari. U Njemačkoj je bio baš isto prava zvijezda. Predavanje ću završiti ovim slajdom. Marijan, 86. Sportsko penjačko natjecanje kod nas, 4. u svijetu, 1. u Jugoslaviji. Znači toliko rano smo bili u tome. I na tom penjačkom natjecanju su sudjelovali 2 naša člana koji se još uvijek penju. Jedan je dugi, Dalibor Vlatković, a drugi je Ranko Žnidarić. Htio bi se, baš to je stvarno, kako bih rekao, pisanje povijesti i svjetske, ne samo naše. Ja sam s ovim završio, hvala vam na pažnji, malo sam dulje trajao što sam se nadao, ali nadam se da je bilo ok. Ako imate pitanja, tu sam. Ako ne, hvala. To znači da zapravo ovo sad visi na gumici. To se dobro zapamtite. To je jedina opasnost koju nužno kompleta koji nema gumicu, ćete dobro vidjeti, ali ćete ostati bez kraja. Opal i gotovo, ostati ćete bez kraja. No, međutim, kod gumice ona sad to drži.